svega, prije svega, hvala svima. Samo malo, molim vas, da čujemo Kristijana. Prije svega, hvala svima što ste došli u ovako velikom broju. Stvarno ste me ugodno iznenadili od početka današnjeg dana. Cijelo vrijeme sam u ovome, jedva sam čekao da dođe ovaj trenutak, ali nisam mogao ni sanjati da će biti ovako. Hvala vam svima i idemo do oba dvije titule.